Vlasti u Republici Srpskoj ne mogu odlučivati kako će izgledati groblja i vjerski obredi, poručili su iz islamske zajednice u našoj zemlji. Za njih je neprihvatljiv zakon o grobljima i pogrebnoj djelatnosti, koji je nedavno usvojila Skupština entiteta, tvrde da grubo narušava autonomiju crkava i vjerskih zajednica. Kako treba graditi groblja, grobnice i nadgrobne spomenike? Šta može pisati na nišanu? Kako sahranjivati ili iskopavati umrle? To mogu odlučivati samo crkve i vjerske zajednice, a nikako lokalna uprava, smatraju u islamskoj zajednici. Sporni zakon doživljavaju kao atak na tradiciju i kulturu ukopa. U našoj tradiciji bošnjačkoj imamo različite oblike nišana, različitu tradiciju, muški i ženski, po nekim regionima isto tako imaju neke svoje specifičnosti. Mi ovdje gubimo i tu dimenziju. Komisija za slobodu vjere i rijaseta islamske zajednice apelira na sve relevantne institucije da poduzmu odgovarajuće mjere kako bi se iz ovog zakona otklonili njegovi sporni dijelovi. Zaživjeli sporni zakon, posljedice bi prvo mogla osjetiti šehidska mezarja, uključujući memorijalni centar u Potočarima, strahuju u islamskoj zajednici. Preživjele žrtve genocida poručuju, kogod da bude odgovoran za groblja i pogrebnu djelatnost, morat će uvažiti i njihove želje. Mislim da opština ovdje ne bi trebala petljati se niti prste miješati u što se tiče memorijalnog centra. Primjedbe na sporni zakon su neosnovane, odgovaraju iz resornog ministarstva. Tu se prvenstveno misli na javna preduzeća koja upravljaju javnim grobljima koji su u vlasništvu lokalnih zajednica, ali nikako to se ne odnosi na vjerska groblja. Vjerskim grobljima će upravljati vjerske zajednice, one će određivati cijene usluga. Kada se sukobe interesi dvije najprofitabilnije firme, politike i vjerskih zajednica, nastaje spor koji nije lako riješiti, smatra profesor Živanović. Ja sam uvjeren da se u ovom slučaju može naći kompromis i da bi tu trebali zajedno i vjerske zajednice i predstavnici institucija vlasti jednostavno da naprave jedno pomirenje ili da kažem u žargonu da popuše lulu mira. Rok u kojem bi Ustavni sud Republike Srpske trebao donijeti konačnu odluku o sudbini spornog zakona, na čije nedostatke je ukazalo i Međureligijsko vijeće, nije preciziran.